Bok ekipa, naravno da i ovaj vikend mislimo na vas i vaš društveni život. Baš smo zato izdvojili na koja zanimljiva mjesta možete otići. Ostanite sa mnom. Postoje 4 kategorije studenata prema aktivnostima koje planiraju raditi ovaj vikend. Prva kategorija nadolazeće dane planira provesti u sportu. Druga kategorija planira partijati do jutra, a možda uopće i neće spavati. Treća će učiti jer je sezona kolokvija, a četvrta će noći provesti na poznatim krugovima studentskog doma na Savi. Za one koji planiraju dane i noći provesti nad knjigom, preporuča se odlazak iz doma jer će na Savi za vikend biti sve samo nemirno. Radićevi dani ove godine ugostit će pjevačicu Maju Šuput, a nastupat će i mnoga DJ imena. Studente će zagrijavati studentski bend 6. paviljon, događaj je besplatan, a da ne otkrijem baš sve, dođite provjeriti tko će biti gost iznenađenja. Do nedjelje ljubitelji piva moći će uživati na Tuđmancu. 7. je to festival piva, pa će pivoljupci moći uživati u gotovo 200 vrsta industrijskih i kraft piva. U slučaju da ne unesete dovoljno kalorijskog pića, moći ćete to nadoknaditi hranom sa štandova. Osim cuge i hrane, dobra vibra dolazit će s koncerata urbanih rock, pop i hip-hop žanrova. Neki od izvođača koji će zabavljati ekipu su TBF, Vojko V, Mijač, Hilson Mandela i Edo Majka. Sigurna sam da će uživati i oni koji baš i ne vole pivo. Ako paničarite zbog kolokvija, imamo 2 ponude za vas. Neće biti pretoplo, pa možete razbistriti glavu šetnjom do Sljemena. Još jedna od prognoza koju vi možete provjeriti je ludi provod u tunelu Sljeme, gdje se održava Panic Room. Osim što imate priliku biti na partiju u tunelu, možete doživjeti čar tehno glazbe Enaijeve produkcije. Ako kupujete ulaznice u zadnji tren, na entriju ih možete nabaviti za 17 eura. Za još zabavnih vikenda i nezaboravnih provoda pratite nas i dalje. Bokić!